Bok, mi smo Samonikla, ja sam Maja. Ja sam Katarina. I bavimo se održivim cvjećarstvom. Održivo cvjećarstvo znači da ne koristimo cvjećarsku spužvu, ne koristimo plastično cvijeće, koristimo isključivo lokalno proizvedeno cvijeće. I sezonski dostupno cvijeće, dakle samo koristimo cvijeće i bilje koje je trenutno u sezoni koje možemo u našem okolišu vidjeti i nabrati i nabaviti. I u našoj ponudi zapravo imamo svježe rezano cvijeće i suho cvijeće. Radimo aranžmane, instalacije, bukete, uređujemo prostore i tako dalje. Osim toga, nudimo i edukaciju koja nam je zapravo jako važan segment našeg poslovanja, zato što želimo proširiti znanje o ekološkom i održivom cvjećarstvu u Hrvatskoj. Pa ovo je naš radni prostor, zapravo nije trgovina, na što još uvijek pokušavamo naučiti naše klijente, jer kod nas zapravo stvari funkcioniraju tako da se unaprijed naručuju, dakle ništa ne držimo tu u prostoru što nije naručeno od svježeg bilja, zato da ne bi stajalo, da ne bi propadalo, nego sa svakom narudžbom mi dakle, pripremamo određenu količinu cvijeća koju onda ovdje donosimo i ovdje slažemo dakle, ili naručene bukete ili već nekakve aranžmane. Također imamo tu i svoju malu sušaru gore na stropu i to je samo jedan zapravo dio suhog bilja koje koristimo. Sakupljamo bilje zapravo po cijeloj Hrvatskoj. Ovisi kako kreće sezona čega, trava, cvijeća, poljskog bilja i zapravo tako i putujemo, beremo, sakupljamo i stvaramo si zalihu za naše aranžmane. Sada se nalazimo u našem malom eksperimentalnom plasteniku. Ovdje zapravo sami eksperimentiramo, istražujemo koje cvijeće nam je najpogodnije za naše aranžmane. Tu možete vidjeti puno promašaja, pokušaja i uspješnih testiranja. Uživamo u tom našem malom kaosu i jako se veselimo svakom cvjetiću koji izađe. Uz plastenik u Ivaniću imamo i vrt u Gornjoj Bistri gdje smo zahvaljujući potpori ove godine obogatile naše cvjetne gredice sa velikom količinom trajnica koje tamo uzgajamo. Dakle, sezonsko cvijeće koje se svake godine ponovno mora sijati i saditi, imamo u Ivaniću, u Bistri imamo trajnice koje su zapravo ekološki u cvjećarstvu i prihvatljivije jer ne traže konstantno svake godine nova ulaganja. Ono što je važno pri našem pristupu da ne radimo ništa po špranci, ne ponavljamo ni jedan buket, nijedan naš aranžman nije isti i zapravo svaki buket aranžman je trenutak naše inspiracije i bilja i cvijeća koje se u tom trenutku nalazi. To nam je jako bitno. Educiramo i naše klijente i kupce o tome šta je u sezoni, koje cvijeće se zapravo nudi uopće kod nas. Pokušavamo čim više ubaciti naše domaće staro cvijeće, pa tako kao što smo vidjeli kod nas i u plasteniku imamo prekrasnih cinija, kadifica. Lepih kata koje nisu uspjele ove godine. Da. Budu do godine, valjda. Najčešće volimo pitati, ok, za koga ide buket, da li ta osoba više voli neke žarke boje, da li smirenija, da li voli neke ludosti, pa onda možemo i mi biti slobodniji u tom nekom izričaju i u biti kad se krene slagat, kao samo kreneš i onda slažeš te boje, da li ti šta fali i samo se zapravo stvara ta magija. Nije da imaš neku šprancu i sad to složiš i svaki put je isto, nego zapravo je tako svaki put i drugi buket. Baš smo komentirali kako po sezonama imamo neke karakteristične boje koje se javljaju. Sad u jesen imamo prekrasne žute, narančaste, tople boje, a dok ne znam, u rano proljeće su više onako nježnije boje dok se priroda budi. Tako da sezona ovisi o tim nekim bojama koje su nam dostupne s našim lokalnim cvijećem. Nama osobno je održivo cvjećarstvo važno jer nam je nekako ta ekologija jedno i drugo je važna i usađena od malih nogu. Prirodno nam je došlo, dakle da se inspiriramo prirodom i da to što radimo ostavlja čim manji
otisak zapravo na okolišu. Pokušavamo kroz naš uzgoj, ali i educirajući druge zapravo potaknuti proizvodnju ekološkog cvijeća kod nas. Da, i da imamo neku zaokruženu priču svježeg, suhog bilja, reciklaže, kompostiranja, samom pristupu tom cvjećarstvu i onom što radimo. Možete nas pronaći na društvenim mrežama, na Instagramu i Facebooku, a narudžbe zaprimamo isto putem tih mreža ili preko e-maila. Ono što je važno zapravo da sve narudžbe moramo zaprimiti unaprijed, a ne na dan kada treba nekom nekakav aranžman ili nešto. Upravo zbog toga što je kolegica rekla da moramo to pripremiti, nabrati i aranžirati.